Već 12. godinu Hrvatsko muzejsko društvo organizira Noć muzeja i muzej se i ove godine pridružio svojim bogatim programom. 12. Noć muzeja, pozivam naše građanstvo da obavezno posjete naše prostore. Kao i svake godine, evo, pozvat ćemo i ove godine sve građane Slavonskog Broda i njihove goste da nam dođu u muzej tambure. Pozivnica nekoliko lokacija, točno 7 samo na području Slavonskog Broda, a svi programi zajednički će biti povezani temom na nacionalnoj razini, a to je glazba. Rekord po broju programa i ove godine drži Muzej Brodskog Posavlja. Uz vrata izložbenog salona sa aktualnom izložbom, program od 18 počinje i s glazbenom radionicom pjevanja. Pozivamo profesore glazbe, odnosno profesora glazbene kulture osnovnih škola da na tu prezentaciju, radionicu povedu i svoje talentirane učenike. Uz stalne suradnike Klub Regoč, Igora Čabraju, Tomislava Gola te javnu ustanovu Natura Slavonika slijedi i otvorenje izložbe ponovno s glazbenom temom. Imamo zapravo veliko zadovoljstvo kroz program glazbena društva u Brodu na Savi i Slavonskom Brodu surađivati sa profesorom maestrom Mihajlom Ferićem koji s našom kolegicom Ivankom Bunčić priređuje izložbu. Notice iz povijesti s posjetiteljima će podijeliti Zvonimir Toldi i Dunja Vanića, zapjevat će između ostaloga i Brodska Adastra. Galerija umjetnina grada Slavonskog Broda u Noć muzeja ulazi na 3 lokacije. Galerija Ružić u Tvrđavi počinje s radionicom za najmlađe od 18, a u 20 sati slijedi izložba akademske grafičarke i slikarice Nade Žiljak. Radovi su zapravo vrlo, vrlo interesantni, pošto je postupak, dakle, njen vrlo neobičan. Dakle, ono čime se ona bavi, zaista, ja bih rekao da je ona prva u Hrvatskoj. O čemu se radi, neka ostane tajna, zbog toga vas evo i ovom zgodom i pozivam da budete nazočni na otvorenju. Četvrti rođendan Muzeja tambure i četvrt stoljeća Brodskog Berde benda barem su 2 dobra razloga za obilazak i dalje jedinog muzeja tambure u svijetu. S obzirom da je ove godine tema Noći muzeja glazba u muzejima, to smo mi na domaćem terenu definitivno. I evo, za ovu godinu smo pripremili, znači, obilježavanje 25 godina Berde benda, našeg vrsnog tamburaškog sastava, pa ćemo eto njih malo čuti u našem onom prostoru, znači u kazamatu Brodske tvrđave. I nakon toga ćemo imati jednu prezentaciju, znači izrade tambura, znači izrade instrumenata. U programe Noći muzeja uključit će se i Galerija Gol s programom Omaž Predragu Golu. Državni arhiv u Cesarčevoj 1 uz 2 aktualne izložbe nudi projekciju filma te bogat glazbeni program. Razloga je nekoliko i za odvesti se do Starog Slatinika, gdje će domaćini posjetitelje počastiti izložbom, glazbom i promocijom knjige. A nećete požaliti ni ako odete do Vrpolja. Spomen galerija Ivana Meštrovića, dijela ovog velikog kipara, spojit će s temom ovogodišnje Noći muzeja, a to je glazba.